Zanimale su vas vježbe za kukove, pa evo ih. U ovom videu pokazujem vježbe koje pomažu kod bolova od premalo kretanja. Ako vas boli jako, naravno da morate poći svojoj liječnici ili liječniku. Za ovu vježbu ne treba vam nikakva oprema, osim možda zida da se pridržite. Stanite uspravno, pa krenimo. Počinjemo sa stupanjem, učvrstite trup. Koljena dižite samo koliko vam paše i probajte učvrstiti trup da ste relativno visoki. Ako vas to zanosi, uz zid će vam biti lakše. Sljedeća vježba, otklanjamo nogu sa strane. Također kao i malo prije možete se pridržavati za zid i pazite da se ne naginjete trupom. Ideja je da noga krene u stranu u odnosu na više manje nepomičnu zdjelicu. Radimo to sa obje noge ili lakša varijanta na izmjence ili kako pokazujem jedna pa druga. Nekoliko krugova za aktivni odmor ili osmica. Probajte osmicu i u drugom smjeru. I dopustite glavi da se isto malo pokrene. Sada lastavica, odnosno simulacija popikavanja. Noga poleti iza da uravnoteži trup. A evo pokazujem i varijantu sa zidom koja onda podsjeća na mali zidni sklek, ali sa jednom nogom koja ide iza. Učvrstite struk. Aktivirajte stražnicu i stražnju ložu, ne dajte donjim leđima da naginju zdjelicu za ovu vježbu. Idemo još jednom. Tempo je takav da vam nije preteško. Ne morate hvatati mene. Ja pokazujem kako mi je taj čas odgovaralo. Ne mora znači da sad dok snimam voiceover bih radio istim tempom. Dakle, vježbe su samo za ilustraciju, odnosno tempo koji vidite. Prešli smo na drugu vježbu, noga sa strane, nekoliko puta na svaku stranu, uz pomoć zida ili neke čvrste plohe. Sinhronizirate li sa disanjem, udah je sa strane, izdah je dok se noga vraća u sredinu. I ponovo, ovo ne mora biti formalno, ja pokazujem osmice. Dobri su krugovi, dobri su polukrugovi, dobro je obično zibanje lijevo-desno. I naravno, nemojte opterećivati previše koljena sa tim pokretima zdjelice. Lastavica, odnosno popikavanje, vrlo korisna vježba ako se nekada i popiknemo, da imamo mišiće koji će nas usporiti ili koji će uopće spriječiti pad. Ok, i tako smo dovršili stojeće vježbe kojima smo se ujedno lagano izagrijali, lezite na bok i polako krenite. Ova vježba zove se školjka, udah je prema gore. Zamislite da imate šalicu vruće kave na boku i da ne smijete proliti. Barem od prilike ili se trudite što više da zdjelica bude mirna. Okrenite se na leđa i polako dižite kukove u zrak. Ovo što pokazujem je najviše što se ide. Neko može, ako je tako građen, ići i iznad toga, ali to nije toliko važno. Izdah je prema gore, neka noge, stražnica i leđa rade podjednako. Okrećemo se na drugi bok i školjka.
Sa udahom koljeno ide gore, zdjelica je što mirnija i donja ruka glumi jastuk da glava niti ne raste, niti pada. Idemo na leđa, dva mala metronoma ćemo glumiti nogama. Ne trudimo se da taknu pod, nego idemo za ovu blagu masažu što osjećamo preko sakruma i prema bokovima, odnosno unutarnja i vanjska bedra, ovo što primjećujete na izmjence, da se skraćuje i izdužuje. Vraćamo se na prvi bok i slijedi vježba bicikl. Korisno je brojati, ne morate točno kao ja. Pogotovo kad naučite vježbe, možda ćete htjeti i koje ponavljanje više ubaciti, ali u početku dovoljno je, ako to niste radili dugo vremena ili nikad, već jedno ponavljanje. Idemo na leđa, još jedna runda polumosta. Dosta važna vježba jer nam oživljava mišiće stražnjice na kojima dobar dio dana sjedimo, što ih gnječi i isteže u istom času, a ovo ih onda budi, tako da kad krenemo hodati, hodamo i iz stražnjeg kvadranta, odgurujući se ne samo koristeći fleksore kuka. Na drugoj smo strani i vrtimo bicikl nekoliko puta naprijed, nekoliko puta nazad. Probajte da koljeno i stopalo budu u visini kuka. Vraćamo se na leđa. Širimo ruke kakvih 30 stupnjeva od kralježnice. I tik tak savijenih koljena idemo lijevo desno. Ramena ostaju dolje. I još jedna vježba iz ležećega slovo V. Širimo i skupljamo. Uopće se nemojte truditi, nije stvar u amplitudi koliko ćete raširiti noge, nego nam je tu interesantna akcija povratka u sredinu koja vam radi na mišićima između zdjelice i unutarnje strane koljena koji stabiliziraju koljeno pri svakom koraku. Ok, i polako se preselite na trbuh kako god želite. Osjetite malo kako dišete, uprite zdjelicu u pod i dižite sa udahom jednu nogu. Primijetite, zdjelica ima svoj smjer prema dolje, ne kosim trup i čak više osjetim zdjelicu u podu. Idemo na drugu nogu, udah je gore. Ne trudim se dizati nogu koliko god mogu, nego se trudim da zdjelica ostane dolje, to će mi aktivirati mišiće stražnjice i stražnjih loža. Mala pauza. Pa slovo V. Također amplituda nebitna, koliko su visoke noge nebitno. Bitno je da ih malo date na van i vratite unazad. Razlika je u slovu V, noge više manje idu same van, a ovdje ih morate odvući tako da je vježba malo intenzivnija od one malo prije. Smirimo se, malo zazibamo, primijetimo vrat ramena, kakvo je disanje i prebacimo se kako nam najbolje paše na leđa. Ove sve vježbice do sada bile su za lagano snaženje i mobilizaciju, a sada ćemo dati malo prostora tim mišićima. Jedna noga u zraku,
pola držite samom nogom, pola rukama, mala pauza. Primijetite razliku u nozi i idete na drugu stranu. Ključ je u tome da ste umjereni, da od sjedne kosti do pete osjećate blagu promjenu. I spojimo tabane, raširimo koljena, ležeći leptir. Slučajno ako vam je ovo malo neugodno, podmetnete jastuke sa strane ili rukama pridržite noge na najboljem mjestu. Pa dižemo prvu nogu u zrak i nagnemo ju u kontra stranu. Osjetimo blago istezanje preko boka i vanjskog bedra. Vratimo nogu, osjetimo razliku i idemo sa drugom nogom u zrak i kontra stranu. Vraćamo. Okrećemo se na bok i ako možemo, uhvatimo donju nogu gornjom rukom i druga strana. Dakle, prvo poravnamo nogu, učvrstimo trbušnjake i onda eventualno peta prema stražnici. Hvala vam za danas. Nadam se da vam je pasalo i komentirajte dolje ako imate pitanja bilo kakvih oko ovoga ili što biste sljedeće željeli vježbati.